Dragi prijatelji, danas bih vam želio predstaviti jednu knjigu koja me uvelike nadahnula u mom velikom putovanju po slavenskom svijetu. Prvi put sam je dobio u ruke kad sam imao 17 godina i moram reći da mi je stvarno otvorila prozor u veliki slavenski svijet. Možda to nije knjiga koju biste očekivali da može napraviti nešto takvo, ali za mene je ona svakako bila to. Hod kroz godinu autora Vitomira Belaja, poznatog hrvatskog etnologa i kulturnog antropologa, koji nažalost više nije s nama. Knjiga je već dosta stara, iz 2007. godine, i to njezino drugo dopunjeno izdanje. O čemu se govori u ovoj knjizi i zašto me tako privukla? Eto, danas ću vam ispričati tako jedno osobno iskustvo. Pozdrav svima još jedanput. Ako nas gledate prvi put, ja sam Rastislav, bavim se Slavenima već duže 10 godina. U toku svog bavljenja Slavenima studirao sam povijest, jezikoslovlje, bogosloviju i sad eto opet povijest. Usavršavam se u tome stalno, a sve je počelo od etnologije i kulturne antropologije, što je upravo tema ove knjige koju sam vam pokazao, naime Hod kroz godinu Vitomira Belaja. Ovo sada ne radim kao nekakvu plaćenu reklamu ili nešto slično, naprosto želim s vama podijeliti tu prekrasnu knjigu koja mi je otvorila nekako put u sve slavenstvo. E pa o čemu je ona? Znači kad vidimo čitav naslov, knjiga se zove Hod kroz godinu, pokušaj rekonstrukcije prahrvatskog mitskog svjetonazora. Dakle, riječ je ovdje o petkršćanskoj religiji Hrvata, ali ne samo Hrvata, već i svih Slavena, što Vitomir Belaj u početku i objašnjava. I tu se jako dobro vidi da se zapravo vjerovanja svih Slavena više manje uklapaju. To je takvo područje o kojem se obično govori da se o njemu malo zna. I doista, što se tiče mnogih povijesnih izvora, malo toga imamo zapravo o pretkršćanskoj religiji naših slavenskih, praslavenskih predaka. Međutim, nije sve tako očajno kao što se obično nastoji prikazati. Naročito vole loše govoriti o tome oni ljudi koji su zapravo vrlo daleki od etnologije i kulturne antropologije. Moći ćete čuti mišljenje da su različiti Slaveni vjerovali u vrlo različite stvari i da prema tome to nije osnova vidjeti u slavenskoj pretkršćanskoj religiji nešto što je bilo zajedničko svim Slavenima. Međutim, ja se s time ne mogu složiti nikako, jer čak i da uzmemo današnje kršćanstvo, bilo ono katoličko ili pravoslavno ili čak protestantske razne denominacije, ono isto tako nije svugdje baš 100% jednoliko. Recimo, uzmimo za primjer sada pravoslavnu crkvu. Ja sam i sam inače pravoslavni kršćanin, Hrvat pa pravoslavac, to je priča za drugi put. Recimo, pogledajte, običaj slave postoji samo u okviru Srpske pravoslavne crkve, odnosno na tom prostoru, ne na prostoru čitavog pravoslavlja. A opet sva pravoslavna crkva, dakle sva kanonska pravoslavna crkva sastavlja jednu crkvu. Isto tako što se tiče katolika. I tu su običaji vrlo različiti u ovisnosti o tome u kojem dijelu katoličkog svijeta se nalazite. Slično je i sa hinduizmom, odnosno bolje reći s hinduizmima, odnosno s raznim religijama indijskog poluotoka. Tamo je također mjesto sa puno razlika, sa puno raznih naglasaka u štovanju raznih kumira kao bogova. Vjerujem da ništa drugačije nije moglo biti ni u drevnom slavenskom svijetu. Da, bio je taj nekakav opći panteon, možemo tako reći, nešto što su svi štovali, odnosno nešto što su svi više manje vjerovali, ali budući da smo ljudi kao ljudi, naravno da je za očekivati da je svaki pronalazio nekakva svoja tumačenja. Vitomir Belaj u svojoj knjizi Hod kroz godinu, on uvodi čitatelja u temu polako. Prvo objašnjavajući što je to etnologija, pa što je kulturna antropologija, čime se one bave, na kakav način se time bave. Zatim objašnjava stvari kako zapravo u znanosti pristupamo rekonstruiranju slavenske pretkršćanske religije i s kakvim izvorima na kraju krajeva baratamo. Pa tako govori recimo o arheološkim nalazima koji nisu nepostojeći, ipak imamo nekoliko nalaza koje možemo povezati sa slavenskom pretkršćanskom religijom. To je sve
potanko napisano u knjizi. Zatim imamo povijesne izvore koji jesu oskudni, ali opet nisu takvi da nam ne bi baš ništa govorili o religiji Slavena. Pa tako već od Prokopija dalje vidimo da on kao vanjski promatrač vidi da Slaveni štuju nekakvog gromovnika. Vrlo vjerojatno se iza tog gromovnika skriva upravo Perun. Perun se zatim pojavljuje u raznim istočnoslavenskim ljetopisima, ali ne samo tamo. Ono što je zanimljivo, a što često kritičari propuštaju kada govore o Perunu, kada govore da je to zapravo samo nešto istočno-slavensko, zaboravljaju na veliku moć toponimije po čitavom slavenskom svijetu, koje svjedoči dakle o tome da su Slaveni štovali Peruna i u drugim mjestima. Slično je i sa nekim drugim božanstvima poput Velesa ili Mokoši i sličnih. I tu je naročito važna stvar ili otkriće, recimo tako, sakralizacije, odnosno posvećenja prostora. Takozvani sveti trokuti, od kojih je jedan obično posvećen Perunu, drugi Velesu, a treći Mokoši, ženskoj božici, kako su vjerovali naši predkršćanski preci. I zanimljivo je da se takva sakralizacija, takvo posvećenje prostora može pronaći diljem slavenskog svijeta, čak i na onim područjima gdje nemamo te sreće da imamo povijesne izvore koji bi o tome govorili. To je jedna stvar u rekonstrukciji. Znači, ti povijesni izvori, njihova kritička analiza, razbor, provjeravanje, uspoređivanje, to je jedna stvar. A drugo što još rade etnolozi i kulturni antropolozi, o čemu piše Vitomir Belaj, jest to da se nastoji, recimo, po tim etnografskim bilješkama od 19. stoljeća pa nadalje, nastoje se pronaći nekakve usporednice u različitim običajima diljem slavenskog svijeta. I to je ono što je i mene osobno jako iznenadilo, jer, na primjer, običaj koji on opisuje kao takav, a koji se pojavljuje, kako se ispostavilo, i kod južnih Slavena, i kod zapadnih Slavena, i kod istočnih Slavena, jest običaj kada otac stavlja na stol pred sebe nekakvu hranu i te hrane jako puno. I onda pita svoju djecu koja sjede ili stoje s druge strane stola i pita ih: djeco, vidite li me? I onda djeca odgovaraju: ne, ne vidimo te. I otac opet odgovara da me barem i do godine ne biste vidjeli. Što je zapravo nekakva želja blagoslova i nekakva želja da i do godine bude toliko dobara da ne budemo gladni i da sve to imamo na stolu. Znači, takve sličnosti kod različitih slavenskih skupina ne mogu biti slučajnošću. Malo je vjerojatno da je to nešto slučajno. Zatim, rekonstruiraju se različite pjesničke formule, pjesničke izreke. Time se bavio i još jedan hrvatski vrlo istaknuti akademik, Radoslav Katičić, kojemu je čak uspjelo rekonstruirati neke od tih obrazaca. I zanimljivo je doista da kod nekih takvih starih narodnih pjesama koje su nekim čudom proživjele do današnjice, opet imamo na području čitavog slavenskog svijeta vrlo velike sličnosti, što je jako iznenađujuće zapravo. Ja sam dio svog obrazovanja proveo i obavio u Sloveniji i sjećam se da smo igrali igru koja je zvučila baš tako da smo prvo zadavali nekakva pitanja i onda se na to pitanje odgovaralo. Sjećam se da je zvučalo nekako otprilike ovako: ali je kaj trden most? I odgovaramo: trden, trden kakor kost. I onda prolaze djeca kroz par djeca koje im drži kao most i ta djeca koja drže most onda hvataju zadnjeg u toj koloni i tako dalje. Uglavnom, to je takva igra, takav obrazac. I opet ispostavilo se da sličnih stvari ima i kod drugih Slavena. Sad da se vratim, zapravo mi je ta knjiga Hod kroz godinu poslužila kao nadahnuće da konačno ovdje kod nas na slavenska djela ili na djelima Slavena progovorimo nešto i o predslavenskoj religiji. Njegova knjiga Hod kroz godinu zapravo to znači obredni događaji tijekom čitave godine po slavenskom svijetu, napravljeni temeljem usporedbe između različitih slavenskih skupina. Ono što je vrlo lijepo kod njega, kod Belaja, on nam donosi i jako puno raznih pjesama, stihova,
u izvornim slavenskim jezicima tako kako su bile zapisane. A ne samo u slavenski, ima tu i hetitskih stvari i usporedba sa drugim indoeuropljanima. Tu je zapravo rekonstruirana, odnosno prikaz rekonstrukcije čitavog tog mitskog svijeta, mitske godine starih Slavena. Pa se opisuje unutra boj gromovnika i zmaja, odnosno Velesa i Peruna, pa krađa stoke, pa svadba između Jarila i Morane i o tome kako se to sve oklapalo u taj stari slavenski mitski svjetonazor. Nadam se da ste u današnjem sadržaju čuli za sebe nešto korisno i svakako bih preporučio ko od vas ima mogućnost pročitati ovu knjigu, svakako neka je pročita. I još bih na kraju želio reći još bih vam za kraj volio reći da, eto, ja znam da sada u ovom uratku nisam sve točno navodio znanstveno u smislu da sve možete provjeriti kod pojedinih autora. Nije mi ni to bila nakana. Za sada želim barem ili u najmanju ruku usvojiti naviku toga da snimam češće i na drugim slavenskim jezicima, čisto zato da mi se sve ne izmiješa u glavi. Želio bih da toga hrvatskoga bude više, a svi vi koji želite, kojima se to sviđa, koji volite hrvatsku povijest, koji volite slavensku povijest, i ne samo povijest, naravno, i jezike, i našu uljudbu, kulturu, naše bajoslovlje, dobrodošli ste naravno da se pretplatite na nas i isto tako, ako želite, možete nas novčano podržati na Patreonu ili na Boostiju ili na PayPal. To će za nas biti dodatna motivacija, a najviše me naravno motiviraju, pokreću vaše primjedbe i vaše želje, vaša pitanja, što vas zanima o nama, to nam daje nekakve, što vas zanima o nama, mislim kao Slavenima, o toj tematici. Tako da eto, od nekud treba početi, mi počinjemo od toga, odnosno nastavljamo i vidimo se u nekom od naših budućih uradaka. Pozdrav svima!